gledatelji TV Obločica, dobar vam dan i dobrodošli u ovo tjednu emisiju. Ovoga se tjedna proslavio Dan vatrogasaca i njihovog zaštitnika Svetog Florijana, a u gradskoj upravi održan je prijem za križevačke vatrogasce. Pogledajmo prilog. Povodom Dana vatrogasaca i njihovog zaštitnika Svetog Florijana, koji se obilježava 4. svibnja, u gradskoj upravi grada Križevaca održan je prijem za vatrogasce. Križevačke vatrogasce primili su zamjenici gradonačelnika Tomislav Katanović i Ivan Vuk, te pročelnik upravnog odjela za društvene djelatnosti Mladen Tenodi. A zahvalu na prijemu u ime vatrogasaca uputio je predsjednik vatrogasne zajednice grada Križevaca Ivan Mužić. Posebno je naglasio kako je svaki osmi stanovnik Križevaca vatrogasac, te kako vatrogasna zajednica brine o svojim članovima, organizira natjecanja, pomaže dobrovoljno vatrogasnim društvima oko sanacije i dogradnje domova, a u što je uključen i sam grad te mjesni odbori. Zahvaljujem vam što ste nas primili delegaciju vatrogasne zajednice grada Križevaca danas 4. svibnja na naš dan vatrogasca, kada slavimo našeg nebeskog zaštitnika Svetog Florijana. Zahvaljujem na podršci i pomoći koju nam dajete, pogotovo onu što se tiče financijskog dijela. Za vrijeme vašeg mandata na čelu grada vatrogasci nisu bili uskraćeni niti za jednu lipu što se tiče financiranja. Prema proračunu uvijek ste dali više od toga redovnog dijela. Vatrogasna zajednica je humana, dobrovoljna vatrogasna organizacija koja objedinjava 32 dobrovoljna vatrogasna društva i broji ukupno 2986 članova, članica i vatrogasne mladeži. Najbrojniji smo grad što se tiče vatrogasaca, prema broju stanovništva svaki osmi stanovnik je vatrogasac. Vatrogasna zajednica brine o svojim članicama oko financiranja, opremanja, vatrogasne opreme, školovanja. Svake godine organiziramo tečajeve zvanja vatrogasca, dočasnika i časnika. O intervencijama je govorio tajnik vatrogasne zajednice grada Križevaca Miroslav Petračija, istaknuvši kako je u prošloj godini bilo 98 intervencija, od čega ih je 86 bilo na području grada. Dodao je kako je to najmanji broj intervencija u proteklih 10 godina, ali i naglasio kako je ove godine bilo već 50 intervencija. Dakle, tijekom 1. do 12. mjeseca 2016. godine na požarnom području grada Križevaca, koje obuhvaća grad Križevci i okolne 4 općine, bilo je sveukupno 98 intervencija, dok je na samom području vatrogasne zajednice grada Križevaca bilo 86 intervencija. Na području općine Sveti Petar Orehovec 3 intervencije, općine Sveti Ivan Žabno 4, općine Kalnik 1 i općine Gornja Rijeka 4 intervencija. Na sve se intervencije izlazilo odmah po dojavi te se učinkovito djelovalo, a u istima izvješćivano operativno dežurstvo policijske uprave Koprivničko-križevačke, te u istima postoje pismena izvješća u pismohrani javne vatrogasne postupe grada Križevaca. Po vrsti imali smo požar stambenog objekta 8 intervencija, požar poslovnog objekta 1 intervencija, požar gospodarskog objekta 3 intervencije, požar dimnjaka i peći 20 intervencija, požar otvorenog prostora 9 intervencija i požar prijevoznog sredstva 1. Čestitke vatrogascima povodom Svetog Florijana uputio je zamjenik gradonačelnika Tomislav Katanović. Evo, ja vas još jednom sve od srca pozdravljam, zahvaljujem vam na odazivu i želim vam dobrodošlicu u gradsku upravu. Mi se redovno sastajemo svake godine u puno navrata, no red je da evo i na Svetog Florijana i na Dan vatrogasaca napravimo jedan ovakav prijem, jedno ovakvo druženje i podvučemo crtu i sumiramo o aktivnostima vatrogasaca na području grada Križevaca. Ja sam malo koju skupštinu evo u ove protekle 4 godine propustio i stvarno pratim što se sve u vatrogastvu u grada Križevaca događa. Mislim da smo mi grad koji u istinu može biti ponosan na svoju vatrogasnu prošlost i na svoju vatrogasnu sadašnjost. Najvatrogasniji grad u Republici Hrvatskoj. I da, predsjedniče, dobro ste rekli da naselja koja imaju vatrogasna društva izgledaju puno drugačije. Puno smo se trudili da u ovom mandatu, ali i dosadašnjih godina, pratimo sve vaše aktivnosti. To je na neki način zaduženje i nešto normalno što treba činiti jedna gradska uprava
grada kakav je grad Križevci što se tiče vatrogastva. Često puta si dijelimo razno razne hvalospjeve, hvalimo rad vatrogasaca, ali evo ja mogu reći koliko god se trudili, koliko god izgovarali te lijepe riječi, nikad nećemo uspjeti nadoknaditi sav onaj golem trud koji brojni naši sugrađani ugrađuju kroz vatrogasnu aktivnost u svoju zajednicu, u svoje društvo. U Križevačkoj sportskoj dvorani plesala se zumba, i to humanitarno za članove udruge Maslačak. Voditeljica udruge Big Step i Maslačak upoznale su nas s provedenim projektom. Pogledajmo o čemu se radi. U sportskoj dvorani osnovne škole Ljudevita Moreca održan je zumbaton, donacijski događaj kojemu je cilj bio prikupiti novac za udrugu Maslačak te aktivirati građane na tjelesnu aktivnost. Zumbaton je organizirala Tamara Štimac-Galaš sa svojom udrugom Big Step, a cijelim događajem bili su posebno oduševljeni članovi udruge Maslačak, koji su i inače vrlo aktivni, te im je ovo bio prekrasan događaj za druženje i ples. Dobar dan, ja sam Tamara Štimac-Galaš i evo po prvi puta organiziram zumbaton u Križevcima. Zumbom se bavim već jako dugo i jednostavno sam htjela povezati zabavu, ples sa nečim što je dobro, a to je nekakav donacijski događaj koji će pomoći udruzi Maslačak. Evo, a više o tome ću vam reći druga Tamara. Hvala lijepo, evo ja sam Tamara Premuš, predsjednica udruge Maslača Križevci i zahvalila bi se drugoj Tamari koja je evo ovoga potaknula ovaj događaj. Znači mi smo udruga koja djeluje već 26 godina i okupljamo znači djecu s teškoćama u razvoju, osobe s intelektualnim teškoćama i evo svakako ovo događanje i svaka kuna su nam uvijek dobro došli za naše ovoga daljnje aktivnosti i hvala evo svima i hvala Tamari. Uz Tamaru Štimac-Galaš cijeli program bio je vođen s još nekoliko iskusnih zumba trenera, koji su već radili na sličnim donacijskim organizacijama. Zumbaton je hvalevrijedna organizacija koja će uvelike pomoći Maslačcima s radom u njihovoj udruzi. Danas oni koji će nastupati i voditi ovaj cijeli program su licencirani zumba instruktori, te također instruktori nekakvih sličnih programa. Uglavnom se sastoji od zumbe, zato se zove zumbaton. We'll be right back.
Zaklada Zamah predstavila se križevačkim ustanovama, udrugama i organizacijama prezentirajući projekt pod nazivom Naš doprinos zajednici, putem kojeg će dodijeliti 30 podrške u visini od 10.000 kuna. Pogledajmo prilog. U gradskoj upravi, udrugama, vrtićima, školama i ostalim ustanovama s područja Koprivničko-križevačke županije predstavljen je natječaj Zaklade Zamah, naš doprinos zajednici. Sam natječaj predstavio je ravnatelj Zaklade Zamah Drago Vručinić, naglasivši kako se ovim natječajem financiraju građanske akcije, odnosno jednokratne akcije koje potiču na aktivizam, poboljšavaju kvalitetu življenja ili općeg dobra. Akcije koje se mogu prijaviti na natječaj su one kojima se potiče razvoj lokalne zajednice, konkretno rješavaju problemi u lokalnoj zajednici i poboljšavaju uvjeti i kvaliteta življenja, potiče dobrovoljni volonterski rad i uključivanje većeg broja građana u lokalne zajednice kao i koriste potencijali lokalnog, javnog i profitnog sektora. Hvala vam lijepo, dakle Zaklada Zamah postoji već negdje 11 godina. Ovaj program, naš doprinos zajednici, dakle je program putem kojeg mi financiramo male projekte u lokalnim zajednicama. Zaklada Zamah pokriva područje središnje Hrvatske, dakle uključuje Koprivničko-križevačku županiju. I ovaj natječaj je zapravo toliko dobar što odgovara više manje većem broju organizacija. Dakle, na ovaj natječaj se mogu javiti udruge, mogu se javiti škole, mogu se javiti dječji vrtići, mogu se javiti ustanove poput knjižnica i slično. Dakle, ja bih rekao zaista jedan vrlo kvalitetan i dobar natječaj. U ovom natječaju koji je otvoren do 15. svibnja, Zaklada Zamah će dodijeliti 30 potpora, dakle maksimalna potpora je u iznosu od 10.000 kuna, što bih, evo ja ovim koristim ovu priliku da pozovem sve udruge, škole, vrtiće i ostale ustanove s područja vaše županije da se jave, jer zaista, evo kažem, mi smo baš za ovu godinu povećali broj potpora, dakle prošle godine je bilo 15 potpora, dakle ja bih rekao, evo, sami ste čuli, dakle poduplali smo broj potpora, dakle imaju velike šanse i mogućnosti da dobiju na ovom natječaju ovaj novac i da realiziraju svoje želje. No, za natječaj postoje i određeni kriteriji, a mlađe udruge i organizacije svakako imaju prednost. Također, za prijavu na natječaj organizacije moraju u potpunosti legalno poslovati, ali imati sjedište u Koprivničko-križevačkoj županiji. Dakle, evo ga, danas ćemo više manje i govoriti o kriterijima. Ono što je svakako dobro da putem ovog natječaja mi kao Zaklada Zamah potičemo mlade organizacije, dakle novo nastale, za koje inače nema sluha u Hrvatskoj, dakle, jer više manje traži se da imate barem godinu dana da ste postojite, da ste registrirani i tako dalje. Mi u ovom slučaju to ne zahtijevamo, jer smatramo i mislimo da zapravo treba potaknuti novo nastale organizacije. Osim toga, ono što je važno, kriterij je zapravo da organizacija ima sjedište u Koprivničkoj križevačkoj županiji, da bi mogla dakle svoju ideju realizirati u županiji, dakle ne može se javiti netko iz druge županije, jel? I više manje otprilike oni od kriteriji koji su zapravo opće poznati su zapravo da su registrirani, da nemaju nikakav financijski dug prema državi i slično, dakle koji uobičajeni kriteriji, ja bih rekao. Naglasio je kako je rok prijave 15. svibanj 2017. godine. Visina financijske podrške 10.000 kuna, a dodijelit će se najviše 30 podrški. Financiraju se građanske akcije koje traju do 3 mjeseca, a prijave se vrše putem sustava www.financijskepodrške.hr te poštom. Da, ovo je pitanje dobro. Dakle, ja bih prije svega rekao da se radi o jednim kratkoročnim ili kratkotrajnim građanskim akcijama koje se mogu realizirati bez obzira kojim korisničkoj populaciji su namijenjeni. Dakle, na ovaj naš natječaj mogu se javiti organizacije, kao što sam rekao, vrtići ili druge ustanove, bez obzira dakle kojoj korisničkoj grupi, dakle djeca, mladi, starije osobe, ranjive skupine. Dakle, mi smo ovim natječajem de facto obuhvatili i usmjerili se ka zajednici, a ne samo korisnicima. Zamjenik gradonačelnika Tomislav Katanović pohvalio je ovu inicijativu Zaklade Zamah te još jednom naglasio kako su Križevci grad koji se može pohvaliti da je iz fondova EU povukao gotovo jedan gradski proračun.
Pa ja se nadam da će se nastaviti i dalje. Mi smo grad koji se uistinu može pohvaliti činjenicom da smo gotovo jedan godišnji proračun uspjeli povući iz razno raznih fondova, prije svega fonda Europske unije, no ono što je nužno i gdje još uvijek ima prostora, to je da i udruge, društva, pa i pojedine ustanove u gradu Križevcima još aktivnije traže sredstva iz svih mogućih izvora. U centraliziranoj zemlji u kojoj jesmo ne trebamo naglašavati važnost i vrijednost ovakvih programa. Mislim da je i ovaj program po nečem vrlo poseban, a to je, kao što je i gospodin rekao, da se usmjerava prije svega prema širem društvu, potpore su manje vrijednosti, ali se lakše do njih dolazi. I to je jedan segment društva koji nije pokriven generalno drugim potporama, pa iz toga evo i dodatna vrijednost ovog programa. Pa da, imali smo puno svijetlih primjera, evo i kod pojedinih naših udruga. Kažem, ima i onih koji još uvijek imaju puno prostora za intenziviranje aktivnosti oko traženja sredstava i evo, zato me je veseli ovaj dosta dobar odaziv danas. Ljubitelji automobila i motocikala uživali su prošle nedjelje na poligonu Križevačke autoškole. Tamo je održan relikalnik na kojem su bili prisutni vozači i vozačice iz cijele Hrvatske, a Križevčani su ponovno dominirali. Da su Križevci grad motociklista već odavno znamo. Da se u Križevcima živi za motociklističku veliku nagradu također znamo. Do te utrke treba pričekati još nešto više od mjesec dana, a kao dobra uvertira i ove godine poslužio relikalnik. Oktanska priredba koja okuplja i automobiliste i motocikliste te im nudi mogućnost da pokažu svoju spretnost za volanom. Ovo je samo dokaz da je to proglašenje grada Križevaca gradom motociklizma u Republici Hrvatskoj još više potaknulo ljude koji su u našem i motoklubu i Hrvatskom autoklubu na još bolje angažmane. Održan je tradicionalni reli ovdje u Križevcima. Drago mi je da dolaze ljudi iz čitave Hrvatske, da je jedno prijateljsko ozračje, da se evo ovdje vježbaju te vještine i da se kultura vožnje podiže, a ono što mi je posebno drago, ove godine je bilo puno mladih vozačica i vozača, znači kreće se od najranije dobi, tako da vjerujemo da ćemo biti svi puno sigurniji na cestama. Poligon Križevačke autoškole prvi su testirali automobilisti u tri kategorije: vozača, vozačica i mladih vozača. Naš tradicionalni auto rally je održan na zadovoljstvo, nadam se, svih vozača. Mene osobno veseli velik broj ili veći broj vozača nego prošlih godina. Danas smo posebno zadovoljni da smo imali velik broj mladih vozača, znači vozača automobila, među njima je bila i jedna mlada vozačica, kolegica Ruminjak, i najbolji rezultat imali gospodin Jokić, a tu je i naš vozač iz srednje škole Ivan Seljanec. Znači, bilo je jako dobro, dobro druženje, dobra organizacija, sve je bilo iskustvo, jedno novo iskustvo, ovo mi je prvi put, nadam se i ne posljednji. Odlično, bilo sve super pripremljeno, ugodno je društvo, zabavljamo se i super je. Bilo je jako lijepo i stekli smo nova prijateljstva i iskustva, sve najbolje. Najbrži mladi vozač bio je Andrija Vuković, drugo mjesto osvojio je Marko Filković, a treće Jure Jokić. Malo prije smo imali mlade vozače, a ovo su vozače koji dugi niz godina voze relikalnik, ali i druge relije koje organizira Automoto klub Križevci. S nama je gospođa Štefica Pavić. Hvala. Kako je bilo? Super, vožnja bila super, evo na prvom mjestu sam. Bilo je super, mi vozimo svake godine malo po malo. Jesmo stari, ali imamo volju, družice i sve najbolje, šta, kaj drugo. U konkurenciji vozača slavio je pak Kristijan Fletko ispred Ljubomira Korena i Brune Kelekovića. Motociklisti su ipak imali mnogo službeniji nastup. Naime, njihove vožnje spretnosti bodovane su za prvenstvo Hrvatske u disciplinama motoslalom i motoreli, a kao pravi domaćini, Križevčani su u klubskom poretku odnijeli prvo mjesto. Što se tiče motociklista, kao što ste vidjeli, bilo je vozača u svim klasama i sigurno da smo se kao domaćin baš tako i ponašali, pa smo osvojili prvo mjesto. Malo se šalim, ali sigurno je da
su vozači jasno došli iz svih klubova koji se natječu u disciplinama moto rally i moto slalom. I naš rally Kalnik je, vjerujem da je ispunio očekivanja i vozača i njihovih timova i njihovih klubova. Vremenski uvjeti nisu bili idealni jer je uoči natjecanja padala kiša, no kako je dan odmicao, staza je bila u sve boljem stanju. Pa naš zaštitnik je Sveti Marko Križevčanin, on je uvijek nekako s nama i za ovakve programe imamo sreće da se tako nešto događa. Pa bilo je malo sklisko, ali nije to asfalt ko na grobniku sada da drži. To je običan asfalt, tak da ono, ali evo, sve u svemu odlično je bilo. Pa bilo je odlično, malo nas vrijeme nije poslužilo, ali kad se tiče organizacije bilo je super. Pa konkurencija uvijek ima, mlade nade, sve u svemu zanimljivo danas bilo. Titulu dvostrukog pobjednika iz Križevaca je ponio Vedran Kukurin, koji nastupa za motoklub Kvarner. Pa tamo je danas evo super, pobjedio u klasi 1-1, prvi put sam vozio danas u toj klasi, tako da super. Klasa 3 isto pobjeda, bilo je kišovito, sklisko, tako da super zadovoljan. Konkurencija je normalno uvijek dobra i treba se boriti za osvojiti prvo mjesto. Dva druga mjesta osvojio je pak domaći vozač Mihael Prožek i to u klasama 1-1 iza Kukurina te u klasi 1-2 gdje ga je pobjedio nitko drugi nego rođeni brat. Pa evo domaća staza, neki su se prijetili prošli rally da budu pobjedili doma kao na svojem terenu, u svojem dvorištu, ali zaboravili su da je to moje dvorište kak se zove, pa evo tak su dobili danas brat drugi, pa on se je i prijetio, tako da to njega i ide. Robert je već drugi put zaredom pobjedio brata, iako će reći da je on možda i bolji vozač. Pa konkurencija je dosta jaka, dečki su dobri, tako da brat je možda tu i zericu bolji, ali treba malo i sreće, da. Marin Gross iz prvog hrvatskog motokluba Zagreb bio je treći u klasi 1-2, dok je u klasi 2-1 još jednom pobjedio. Ispred klubskog kolege Željka Marinovića i domaćeg vozača Valentina Šatvara. Pa bilo je super, prezadovoljan sam s rezultatima, ujutro je bila malo kiša, ali kasnije se presušilo, tako da je bilo super. Pa konkurencija ove godine je dosta jaka, tako da je, ali za sad sam vodeći u sve tri klase, tako da je za sad super. Pobjednik klase 2-2 bio je Sanjin Puž iz motokluba Matulji. Drugo mjesto osvojio je Dalibor Rajković iz prvog hrvatskog motokluba Zagreb, a treće Boris Šepić iz motokluba Matulji Kvarner. U klasi 3 triumfirao je već spomenuti Kukurin ispred domaćeg Marija Korena i Željka Marinovića. Timsku pobjedu odnio je tim Robin Trgovina za koji voze Robert Prožek i Valentino Šatvar. Kad je motor rally u pitanju, natjecanje se odvija u dvije klase, sa i bez mjenjača. Pobjednici dana bili su Marin Gross i Mihael Prožek. Klub pobjednik bio je Motoklub Križevci, a tim pobjednik Auto Koren. Pohvala organizatoru, kako se zove, kad je uspio održati ovo uopće, jer danas je bila kiša ujutro i Štef je to sve organizirao kako se spada i evo, grah je bilo odličan, rekao sam da bude bil dobar. Naš automoto klub Križevci je uvijek bio dobar organizator, ja se nadam da su i današnje vozačice i vozači zadovoljni organizacijom, ako je bilo i kakvi sitni greškica, propusta, nek nam ne zamjere, ništa nije bilo namjerno, trudit ćemo se da drugi put bude još bolje. A drugi put bit će 18. lipnja, kada je na rasporedu željno očekivana nagrada Križevaca. Tada će gradskim ulicama juriti brzinci, skuteri i oldtimeri, a ponovno će jake snage predstavljati domaći klub. Oldtimer klasi ima puno vozača iz Križevaca, od obitelji Rončević, obitelji Buntak, tu je i Andrija Vuković i ostala ekipa. Pozivamo sve na moto utrku u Križevcima 17. i 18.6. da vidite mlade nade na dijelu. Nadamo se da vas bude u čim većem broju, da navijate i to je to. Ovoga je tjedna u Križevcima obilježeni dan Crvenog križa i Crvenog polumjeseca, a gradski čelnici održali su prijem za članove Gradskog Crvenog križa, čestitajući im njihov dan, te su zahvalili na doprinosi u zajednici.
Gradonačelnik Branko Hrg zajedno sa zamjenicima Tomislavom Katanovićem i Ivanom Vukom upriličio je povodom Svjetskog dana Crvenog križa i Crvenog polumjeseca tradicionalni prijem za članove Gradskog društva Crvenog križa Križevci. Prijemu su prisustvovali i predstavnici svih djelatnosti gradskog društva kojima je čestitke povodom njihovog dana uputio gradonačelnik. Dodao je kako Gradsko društvo Crvenog križa ima sve više aktivnosti, programa i aktivista te kako su Križevci najhumaniji grad u Republici Hrvatskoj, zahvaljujući aktivnostima vatrogasaca i Crvenog križa. Danas kad se diljem svijeta slavi i obilježava Svjetski dan Crvenog križa i polumjeseca, drago mi je da imam tu priliku i sreću u stvari biti ovdje s vama. Čestitati vam najprije na tome što ste uključeni aktivno u rad Gradskog društva Crvenog križa Križevci. Pozdravljam evo ispred svih vas ovdje ravnateljicu Gradskog društva gospođu Đurđicu Trbus u ime zamjenika gradonačelnika Tomislava Katanovića, Ivana Vuka i svoje ime i naravno svih građana grada Križevaca kojima ste na raspolaganju i kojima pružate pomoć kada je ona potrebna, ali ne samo građanima grada Križevaca, nego i ljudima diljem Hrvatske, obzirom da je Gradsko društvo Crvenog križa i organizator dobrovoljnog darivanja krvi. Sve više aktivnosti, sve više aktivista, sve više programa, sve više humanosti. I to je ono po čemu su Križevci prepoznatljivi, jer uvijek govorim kada spojimo ove dvije grupacije, Crveni križ i vatrogastvo, da se onda stvarno svrstavamo možda čak u najhumaniji grad u Republici Hrvatskoj. Budite ponosni da ste sastavni dio toga, jer i ja sam osobno ponosan što sam sastavni dio toga. Čestitam nam svima Svjetski dan Crvenog križa i želim još puno, puno dobrih aktivnosti koje će biti na dobrobit svih naših sugrađana, ali i ljudi diljem Hrvatske, pa ako treba i izvan hrvatskih granica. Zahvalu na prijemu i podršci grada uputila je ravnateljica Gradskog društva Crvenog križa Križevci Đurđica Trbus. Posebno istaknuši kako društvo trenutno broji 171 volontera, te kako u svim školama postoje ekipe mladih iz prve pomoći. Ujedno je zahvalila svima koji na bilo koji način pomažu ili su uključeni u neku od djelatnosti Gradskog društva Crvenog križa, te im čestitala Svjetski dan Crvenog križa i Crvenog polumjeseca. Mi smo danas evo ponosni što smo opet kod vas uvijek na Svjetski dan Crvenog križa i Crvenog polumjeseca, imamo prijem kod gradonačelnika, do sada su se sve službe i svi volonteri, evo dolazili ovdje predstavnici svih djelatnosti. Danas smo napravili jedan način da opet predstavnici svih djelatnosti dođu, iako ja znam da ste vi upoznati sa svim našim programima, no međutim, drago mi je da se volonteri evo na taj dan okupe, da su uvijek prisutni, ne samo kada je obilježavanje određenih datuma, nego ovo što ste i vi rekli, kada je podjela potrebitima, da li u humanitarnim paketima, da li u radu na terenu. Od dobrovoljnog darivanja krvi, od predstavnika kluba 100, evo, ovaj puta imamo prvu ženu koja je zlatna u darivanju krvi, to je naša gospođa Masnec, od voditelja mladih u osnovnim i srednjim školama, tu mogu s ponosom reći da u svih 10 škola imamo edukaciju za voditelje mladih i u svim školama imamo ekipe i mladih iz prve pomoći. Isto tako se oni uključuju i u veliku humanitarnu sabirnu akciju Solidarnost na djelu. Isto tako imamo tu predstavnike kluba dijabetičara, što je novi projekt od prošle godine, predstavnike za gradskog interventnog tima, županijskog interventnog tima, predstavnike za uređenje i opremanje skloništa, zatim socijalna samoposluga. Evo, ono što mogu reći da se volonteri isprepliču u nekoliko djelatnosti. Imamo predstavnicu kluba mladih, evo to je naša nova volonterka i čast mi je da nam se i ona pridružila danas. Svi djelatnici,
koji su ovdje evo s područja grada Križevaca, zatim dnevni boravak koji je evo postao popularan nadaleko, budući da je i mapa grada Križevaca evo postala naš suvenir. Cijenjeni gledatelji, bilo je to sve u ovotjednom izdanju TV Obločica. Nadamo se da ste uživali u polusatnom druženju sa nama. Sljedeći put vidimo se za 2 tjedna, kada ćemo vam opet pripremiti zanimljive događaje iz Prigorja. Do tada, lijepi pozdrav!